Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. U današnjem izdanju govorimo o mladim poduzetnim ljudima u našoj zajednici. Gostuje Jerko Šarić, predsjednik studentskog zbora Sveučilišta u Splitu. Dobra večer i dobrodošli. Pozdrav, hvala na poziv. Evo, kada već govorimo o samim tim aktivnostima i angažmanu našoj zajednici, prije svega na našem sveučilištu, pa evo, vaše mišljenje je kako potaknuti mlade poduzetne ljude da se angažiraju u promjenama društva na sveučilištu, ali i u širem okruženju? Pa evo, generalno kada govorimo o mladima i sveučilištu, mislim da je važno da mladima damo priliku da pokažu kroz neke svoje konkretne stvari svoje ideje i da se te ideje uvaže kod starih, jer mi često nailazimo kao mlade osobe možda na nerazumijevanje kod starih. Danas mladi su većinom i pokretači nekih ideja i promjena i uvode neke nove stvari, pogotovo kad se radi o sveučilištu kao nekom dijelu gdje mladi i participiraju. Jer mislim da je važno da se mladima da prilika da i budu nagrađeni za svoj rad. Možda to nekad je manje, nekad više, ali kada vas neko nagradi za neki rad i trud, ipak ste motivirani za rad dalje. Jer mi tako zasigurno u našoj okolini potičemo mlade koji participiraju kroz udruge, klubove, organizacije da za svoj rad budu nagrađeni, bilo to u vidu priznanja, ne znam, od novčanih sredstava za nastavak rada na projektima, od zahvale dekana, rektora i sl. Mi smo čak uveli prijašnjih godina, znači da se pri rektorovoj nagradi studentima koji participiraju kroz studentske zborove, koji su aktivni, to dodatno vrednuje. Time potičemo da studenti koji su na svojim fakultetima aktivni u studentskim zborovima opet budu nagrađeni za svoj rad kao volonteri kroz zajednicu. Da, evo, sami sad spominjete studente, nagrade, priznanja. Možemo li reći da i možemo očekivati neke mlade lidere u bliskoj budućnosti? Evo, kako diše naša zajednica? Pa evo, mislim stvarno da možemo biti zadovoljni po tom pitanju. Bilo to udruge ili studentski zbor, mislim da zadnjih godina, pogotovo na našem sveučilištu, imamo jako velik broj aktivnih mladih od udruga, pa tako mislim mogu nabrojati od mladih udruga programera u DAMP-u koji već radi sa državnim institucijama i slično, od udruge Liberato koja nama puno pomaže na sveučilištu sa studentima s invaliditetom. Ne znam, imamo studente koji su izradili svoju formulu i natječu se. Znači imamo opet tu veliku aktivnost mladih, pogotovo, ne znam, studenti su napravili aplikaciju preko koje drugi studenti mogu gledati menije u menzi, vaditi svoje online ugovore. To su se doprinosi mladih zajednici jer oni nisu nagrađeni na jedan drugi način i to je volontiranje koje se nagradi, ja bih rekao, najprije kroz određenu vrstu kontakta, kasnije i za posao i za sve. Mislim da mladi to sve više i više prepoznaju jer se sve više i više aktiviraju i rade u studentskim udrugama. Da. Kako ih je splitsko društvo vredno? Evo, imaju li dovoljno prostora u onom medijskom prostoru? Pa evo, što se tiče medijskog prostora, mislim da su tu dosta mladi zakinuti zato što možda to nisu neke mainstream stvari u smislu toga da će, nekako po strani tako, da će to ljudi klika. Kad je nešto dobro, nije možda toliko atraktivno, ali mislim da se to isto polako diže jer pronalazimo svoje kanale komunikacije s mladima, pogotovo u današnje vrijeme, da bi došli do publike i možete, imate TikTok, Instagram i slično. Društvene mreže određuju puno toga. Ali mislim da je glavna razlika našeg sveučilišta u odnosu na druge je to što smo mi prijašnjih godina uveli natječaj za financiranje studentskih projekata kroz upisnine studenata, gdje se studentskim udrugama koje se dugi niz godina financiraju na našem sveučilištu omogućuje da imaju određeni kontinuitet projekata za razliku od drugih sveučilišta. Mi smo razdvojili ta dva natječaja tako da neki projekti koji se dugi niz godina organiziraju imaju, bez obzira na to tko je danas predsjednik studentskog zbora ili koji su tu studenti, imaju neki kontinuitet. Mislim, tu mogu izvojiti projekt 72 sata bez kompromisa koji je nacionalni projekt koji se dugi niz godina financira iz tih sredstava.
Tako da mislim da je to velika razlika koliko naši studenti, to jest aktivni studenti udruge, dobiju u odnosu na druga sveučilišta. Mm-hmm. Mislim da je tamo puno lošija ta komunikacija, možda i sa upravom i sa studentskim zborovima, gdje je teško doći do određenih sredstava za rad, pa im je automatski teže i raditi. Mm-hmm. Evo, i sami malo prije spominjete značaj društvenih mreža. Gledajući stranice studentskog zbora sveučilišta u Splitu, je li to doista ovako otežno i doći do većeg broja pratitelja? Koje objave imaju i više, naravno, samih lajkova? Što to mlade ljude na kraju krajeva zanima? A mislim da njih najviše zanima neka aktivnost koja je njima bliska. Mm-hmm. Mi smo najviše postigli time kad smo izbacili naše majice i dukserice. Jer mladi se uvijek vežu na to, svako će dobiti neku majicu, neku dukserice. Tako da smo ove godine krenuli u kampanju, pošto se radi o 50 godina našeg sveučilišta, radili smo kampanju slikanja u majici dukserice zbora sa studenticom, ona je studentica Filozofskog fakulteta, Albinom, koja je predstavnica, znači bila Hrvatske na Eurosongu 2021. Mm-hmm. godine, gdje smo naišli baš na velik odaziv studenata i mislim da na taj način jedino se možemo približiti njima kroz takve neke stvari koje su njima bliske, od organiziranja partija, gdje mi imamo tisuće i tisuće studenata koji dolaze, koliko god često to bilo, mm-hmm. i na takve neke stvari. I stvarno imamo veliku popularnost i na društvenim mrežama i mislim da tu imamo dobru ekipu koja to radi. Nadam se da će se tako i nastaviti u budućnosti. Također je važno naglasiti da je naš rad prepoznalo puno i privatnih firmi i državnih institucija koje se kroz suradnju s nama žele predstaviti mladima. Da. Mm-hmm. Tako da mislim da je to dobar smjer kojim trebamo teži dalje raditi. Da se sada vratimo na neke konkretne poteze, inicijative. Pa evo, koje konkretne inicijative nastojite i nastojat ćete poduzeti kako bi se potaknula tema ravnopravnosti među studentima na sveučilišta? Na sveučilištu. To je tema koju, naravno, iz emisije u emisiju nastojimo što više nekako staviti u prvi plan. Još uvijek imamo posla s temom ravnopravnosti. Mislim da mi radimo čak dobro na tom putu. Mi radimo od radionica gdje potičemo studente na ravnopravnost, pogotovo na uključivanje žena u same neke procese i odlučivanje svega. Mi smo naišli kroz određene ankete i razgovore. Nekad je ženama se i teže uključiti u neki svijet, možda koji je uvijek bio, vamo tako reći, rezerviran za muškarce. Mislim, ja se mogu pohvaliti da smo mi ove godine u predsjedništvu, evo, imamo i dvije studentice. Jedna je predstavnica studenata pravnog fakulteta, druga predstavnica studenata ekonomskog fakulteta. Opet dvije najveće sastavnice predstavljaju dvije studentice i mislim da s njima imamo stvarno jako dobru suradnju. I opet kada potaknemo njih na rad, uključi se još studenata, tako da mislim mi u zboru imamo zaista dosta velik broj žena i mislim da time kroz sami radionice koje smo radili možemo potaknuti njih na rad i na hrabro da se uključe u same projekte i izbivanja koja se rade. Mi možemo se i pohvaliti, evo sada radimo 12.4. u hotelu Marriott, baš se zove panel Žene u pravu, gdje će u organizaciji zbora i profesorice Blanke Mateše se baš pričati o tome, u putu žena u pravu i njihovom odnosu prema baš ravnopravnosti spolova i koliko je teže, ja moram reći, uspjeti ako ste žena ili na tom nekom putu. Eto, ta jedna tema koja pokazuje da se ipak može. Tako je, mislim, radimo takve stvari često. Mislim da, evo, veliki odaziv, imamo prijavljeno preko 100 studentica na sami panel, što je zaista ogromna stvar. I nastavit ćemo tim put. Uh-huh. A kada je djelovanje u zajednici u pitanju, pa evo, kako studentice i studente potaknuti da preuzmu vodeću aktivnu ulogu u društvu? Onako, studenti su više okrenuti i učenju, knjigama i rokovima, a da neke promjene ipak i oni naprave, pokrenu, pa evo. Mislim da je važno studentima uspostaviti neki komunikacijski uh-huh. kanal, znači od toga da oni kažu neku svoju primjedbu do toga da će to doći do uprava od fakulteta, sveučilišta ili
već čega treba doći. Mi smo to pokazali time kad smo uveli rubriku znači ti odlučuješ u kojem studenti nama pišu svoje probleme, gdje mi o tome raspravljamo na svojoj sjednici, gdje studente možemo potaknuti na aktivno sudjelovanje u radu i da se opet na konkretnim stvarima pokaže da se njihovi problemi čuju. Mi smo prošle godine, mislim tu zaista mogu pohvaliti i studente koji su nam na to ukazali i upravo sa učilišta gdje smo brzo iskomunicirali to da smo uveli mogućnost studentima za neke kolege koji vuku dugi niz godina, možda su njima iz nekih privatnih razloga nisu ih uspjeli riješiti nešto slično, omogućeno im je da te kolege i dalje nastave rješavati, gdje se radilo o određenom broju studenata, gdje su nam dan danas ti studenti zahvalni na tako brzoj komunikaciji. Mislim da kada se uspostavi neka hijerarhija komunikacije, da se može puno toga napraviti, od toga da imate svoje predstavnike na sastavnicama gdje on to komuniciraju dalje. Da, kakva atmosfera zapravo baš u studentskom zboru? Evo, na koji način potičete i određene raznolikosti? Ne vjerujem baš da se oko svih stvari tema baš slažete, nego ima ovako različitih stavova i mišljenja. Mislim da ima različitih stavova i mišljenja i to je dobro. I uvijek ja potičem i kolege i kolegice da kažu svoje mišljenje kako bi došlo do najboljeg rješenja. Jer najčešće se uvijek mi svi slažemo, ma male razlike budu na nekim detaljima od toga kako možda neke stvari treba provesti ili nešto, ali generalno svi imamo jedan cilj, a to je da smo uvijek studenti u fokusu. Mislim da u našem mandatu, evo i mom mandatu, posljednje dvije godine smo to pokazali, jer mislim da za razliku od ostalih studentskih zborova u Hrvatskoj, upravo nam to daje snagu, jer kad se bavimo pitanjima koja su pitanja studenata, a ne pitanjima nekih unutarnjih problema, da se puno toga može napraviti. Tako da mislim stvarno da imamo sluha za sve. Uvijek se svima pomogne kada to traže i stvarno i zajedništvo i komunikacija su nam jako dobri. Mislim da ih moram pohvaliti se po tom pitanju. Sve redom. Da. Evo konkretno, koji su vaši prijedlozi za promicanje suradnje među studentima? Držimo se one misli, budi promjena koju želiš vidjeti u svojoj zajednici. Mislim da je važno da uvijek ima različitih i studenta od njihovog socioekonomskog statusa do toga šta njih zanima, neki slušaju jedno, neki drugo, ali mislim da je važno da kroz zajedničke događaje se svi predstave. Od toga ako imamo studente s umjetničke akademije koji imaju neki svoj džir studenata prava, koji imaju svoj neki džir, da kroz zajednički rad i komunikaciju svi upoznaju jedni druge i mislim da je to najbolji put. Najbolji primjer toga je naš advent na sveučilištu koji je skup svih tih ideja. Od toga koji su izvođači, koje su predstave, koji je program. Upravo nam ta neka raznolikost daje i tu neku snagu na kraju da to i bude zapravo jako dobro i da svi studenti imaju priliku nešto i raditi i nešto vidjeti na tom adventu. Ne samo na adventu, nego bilo kojem drugom događaju. Da. Koje još zapravo promjene želite uvesti dok mandat traje? Planovi, ideje, naravno. Mislim, naši su planovi zasigurno, to sam više puta ponavljao, to je pomoć studentima točno za ono što njima treba. To je, na primjer, da smo uspjeli povezati studente sa realnim sektorom, znači da studenti neke ideje koje imaju mogu i naplatiti, mogu i pokazati, a to je evo, najbolji primjer naše suradnje sa velikim firmama koje nama daje veliku mogućnost da studentima otvorimo vrata nekom drugom svijetu i nakon fakulteta, a i da tijekom fakulteta nešto zarade, pa tako povežemo uvijek i studente, ne znam, od dizajna, vizualnih komunikacija, snimatelja, producenata, glumaca, da napravimo promo spot za neku firmu ili nešto slično. Mislim da je to ta neka simbioza svih sudionika jako važna, toga je prije izostajalo. Mi smo imali studente produkcije koji nisu imali gdje raditi, na primjer, za vrijeme svog studiranja nisu imali nikakvu praksu, do kojime to mijenjamo. Evo, sad smo krenuli sa, ne znam, organiziranjem studentskih grupa, posjetu općinskog suda u Splitu, zemljišnika i tako, opet da se studente susretu s nekim realnim sektorom što ih kasnije čeka. Mislim da je to neki put koji trebamo i dalje težiti. U ovoj, naravno, današnjoj temi i vas možemo na neki način promatrati kao mladog lidera koji potiče promjene,
dotiče i temu ravnopravnosti i sve neke pozitivne stvari u ovoj našoj zajednici, zahtjevno i s vaše strane, uskladiti poslovno i privatno. Pa je, mislim da je zahtjevno, ali evo, mislim, kad govorimo o ravnopravnosti, ja bi to nekad i razdvojio, ne moramo to nužno gledati ravnopravnost muškaraca ili žena, mi možemo... Na više nivoa. Tako je, gledamo ravnopravnost i studenata, naprimjer, imali smo situaciju kada su studenti koji nemaju prebivalište u gradu Splitu bili zakinuti za subvenciju prijevoza, to jest odlaska na Erasmus, gdje je određen dio studenata bio diskriminiran isključivo radi svoga prebivališta, gdje smo tu opet iskomunicirali s nadležnima, gdje nam je uskočila i županija sa sredstvima kako bi pokrili i taj problem. Tako da sama ravnopravnost ima više nekih... Mm-hmm. razlika, ali evo, što se mislim tiče toga, svega teško uskladiti privatno i ajmo to tako nazvat. Ima li slobodnog poslovno, vremena, drugim riječima? Ima slobodnog vremena, ali evo, neka cijela ekipa koja je tu okupljena, mi smo uvijek tu oko tih nekih projekata i svega, pa je nama i slobodno vrijeme uklopljeno u to. Ja bi tu istaknuo u tom nekom dijelu i ove naše udruge, tipa udruge studenata Imotske krajine, udruge studenata i Šibensko-kninske županije, udruge Bukovice i Kotara, to sve neke udruge koje njeguju opet neke svoje tradicije i vrijednosti s kojima stvarno super surađujemo i koji imaju super ideje i projekte gdje mi njih podupiremo kao što i on nas uvijek podupiru kad nešto treba. Da, i dodajmo i ovako tema, nova sezona, novi problemi i za studente i smješta i situacija s tom situacijom, s tom temom. Mi tu godinama uvijek ponavljamo isto, ali evo nadam se da smo sad... Ide li nešto nabolje? Evo, promjenom smo malo kalendara nastave uspjeli uštediti, što se kaže, malo nekog vremena kad će studenti moći ranije zbog obaveza na fakultetu i otići kući, tako da više možda neće morati stajati do 15.7. Nadam se da ćemo to u budućnosti uspjeti još više skratiti kako bi studenti manje imali fakultetskih obaveza u tim nekim zadnjim ljetnim, to jest predljetnim mjesecima. Nadam se sada da ćemo evo izgradnjom novog doma i još nekim novostima koje nas čekaju u budućnosti za proširenje smještajnih kapaciteta u Splitu riješiti napokon i taj problem, ali evo mislim da je ključan taj kalendar nastave koji bi trebao promijeniti cijelu sliku da se još više skrati. Mm-hmm. Tipa da nastava možda čak ranije počne, a da ranije završi. To je neki ključ uspjeha. Evo, nešto smo već pokrenuli. Skratili smo nastavu negdje 15 dana, pa se nadam da ćemo to još više i nastaviti. Mm-hmm. Evo, i za sam kraj neka povratna informacija od strane samih studenata. Dolazi li ta neka problematika, mišljenje, stavovi do studentskog zbora? Evo, kakav je ta komunikacijski kanal između zbora i... samih studenata. Nekad je to teško, nekad je lako, sve ovisi o čemu se radi. Ali mislim da mi smo studentima dostupni na svim platformama, kroz sve komunikacijske kanale, čak najčešće slučaj studente zovu i na razgovor. Mislim da kolege skupa sa mnom rade zaista jako težak posao, jer studenti sve probleme koje imaju s nama komuniciraju. Nekad je nama teško, što ste i sami rekli, uskladiti i obaveze na fakultetima i tuđe probleme i naše probleme i to se skupa iskomunicirati, ali mislim da to uspješno radi. Mm-hmm. Možda na kraju ipak ostaje komentar, bar se nadamo da ih i zanima što zapravo radi studentski zbor, koja su to studentska prava i da se zapravo za bilo kakvu problematiku pitanje mogu evo slobodno obratiti. Ja, mislim da je važno da smo mi kroz evo posljednje dvije godine skratili taj neki put od toga da osnovno informiranje o pravima i o svemu što se dešava radimo kroz te komunikacijske kanale gdje onda imamo puno manje mi opterećenja komuniciranja direktno sa studentima, što je možda prije izostalo. Tu je uvijek bila neka opaska da se ne vidi rad, ali evo mislim da je stvarno posljednjih godina, čeka nas puno toga novog. Evo sad planiramo nešto i za praznik rada organizirati što godinama se nije radilo, tako da mislim da su to studenti zaista vidjeli. Lideri nastupaju. Hvala na današnjem razgovoru. Hvala vam. Yeah.
Iskusi najbrži i najstabilniji optički internet koji podržava potrebe svih ukućana u svakom kutku doma. Bezbrižno surfaj bez obzira na broj spojenih uređaja, dok na novom Samsung Smart TV-u za samo 12 eura mjesečno uživaš u neograničenoj zabavi i omiljenom Netflix sadržaju kojeg ti poklanjamo na 6 mjeseci. Ti povezuješ. A1. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Ključ ekspert. Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Poštovani gledatelji, u nastavku slijedi rubrika Sine Klaustra. Intervju vodi kolega Josip Milković. Dobra večer, pratite rubriku Sine Klaustra. Tema večeras, uloga različitih vidova umjetnosti u osnaživanju zajednice osoba s invaliditetom. Pozdravljam gospođu Željanu Lažetu, volonterku udruzi Iskra svjetlosti. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, za početak, možete li nam reći koje su to prednosti koje osobama sa intelektualnim poteškoćama pruža ova umjetnost s kojom se vi bavite, na koji način sve pomažete? Pa, dramska inače umjetnost je specifična umjetnost zato što razvija niz različitih vještina, počevši od govora, kretanja, snalaženja u prostoru, koncentracije, socijalnih kontakata i tako dalje, a svi znamo da je to osobama sa intelektualnim poteškoćama znatno teže ostvariva sve te vidove, tako da na svim tim područjima se pokazuju prednosti ovakvog rada. A uz to, šira javnost kad vidi njihove rezultate, ostaje zapanjena u biti što sve oni mogu. Tako da ih treba i taj vid imati na neki način prezentirati javnosti tako da se ta percepcija osoba sa intelektualnim poteškoćama kao osoba koja ne mogu apsolutno ništa je potpuno pogrešna. Vjerujem da to zaista njima puno znači. Kako reagira publika? Kako reagiraju sami? Pa ovako, dug je proces u biti od rada s njih na jednom određenom projektu, znači na pripremanju jedne predstave do konačne izvedbe. To je jedan dugotrajan proces koji se praktički ne vidi. Vidi se krajnji rezultat, tako da često puta te reakcije publike budu ono začuđujuće jer ne mogu uopće pretpostaviti da su oni u stanju tako nešto izvesti. A sam rad se temelji na niz vježbi, dramskih igara i vježbi koje pospješuju, znači poboljšavaju njihovu recimo artikulaciju. Svi znamo da je sporazumijevanje glavni oblik komunikacije među ljudima. I svaki čovjek se osjeća neuspješno ako pokušava drugom sugovorniku nešto objasniti, a ovaj ga ne razumije. Pogledajte samo malo dijete kad ide nešto objasniti roditelju, a nema čistu artikulaciju ili nekome drugome koji dolazi recimo u goste, ono nakon bezuspješnih pokušaja da ga drugi razumije, odustane i povlači se u sebe. Ista stvar se događa i sa odraslim osobama sa intelektualnim poteškoćama. Znači, kad u toj komunikaciji sugovornik ga ne razumije nakon konstantnog ponavljanja, ono gubi volju i u biti osjeća se neuspješan.
Upravo ove dramske igre i vježbe omogućavaju da se njihova artikulacija poboljša, posvješćuje im se njihov govor, izgovor. To je samo jedan segment. Drugi segment je u biti da se komunikacija između ljudi, taj socijalni kontakt ostvaruje se i očima, znači i različitim pokretima, gestama, mimikama. Oni kroz te vježbe posvješćuju u biti da kad razgovaraju sa osobom, razgovaraju sa svim njenim osobnostim, s njenim karakteristikama. Znači, ne samo govor, nego tu je i pogled, tu je i dodir, tu je i kontakt. Tu su i emocije koje se iskazuju kroz različite mimike ili geste. Jer oni jednostavno, začuđujuće da recimo među tim osobama, kad im ja pokušavam objasniti da moraju u predstavi reagirati zločesto, njima je to apstraktno. Koliko oni imaju čisto srce, koliko su oni nevine duše. Tako da na taj način mi upoznajemo i različiti spektar emocija koji svaki čovjek nosi, a oni se ujedno i upoznaju da ponekad čovjek govori jedno, ali mimika i gesta lica pokazuje drugo. Znači, obraćaju pozornost na sad različite, na različite afekte kod ljudi. I evo, možete reći ko sve pomaže, koji sve uključen da, kako bi jedna predstava ispala kako treba. Tako je. Dakle, tu imamo nekoliko ljudi koji rade upravo na tim predstavama, mm-hmm. tim projektima, jer nam je u biti namjera da svaku godinu izbacimo po jednu predstavu. Mm-hmm. Znači, jednu novu predstavu. Koliko ćemo uspjeti, jednu smo napravili, jako uspješno je izvodimo na različitim destinacijama, a ova druga je u tijeku, je dakle vježba i nadamo se da ćemo je do 9. mjeseca uspjeti realizirati. Tu moram naglasiti da unutar, znači u samom projektu sudjeluje pjesnik Šutra koji nam na neki način osmišljava sonete za predstave. Zašto osmišljava sonete? Zato što tekst za izvedbu predstave mora biti jednostavan, prilagođen široj publici i njihovoj mogućnosti izvedbe. Dakle, rječnik mora biti poprilično jednostavan, a teme su nam dosta duhovne, dosta na neki način duboke. I da bismo to nekako spojili, tu jednostavnost i dubinu, imamo jednostavan prihvatljiv tekst za njih kroz sonete koji na neki način ulaze u našu duhovnu nutrinu koje nam pjesnik Šutra osmišljava. Nadalje, tu je kostimografija, dakle, volonterka gospođa Vinka nam šije kostime, jer mora biti taj vanjski efekt također dojmljiv. Dakle, da na neki način pokrijemo sve one sitne nedostatke koji su prisutni u samoj izvedbi. I mora naglasiti da nam tu pomažu studenti glume, dakle, koji nam uskaču u samoj izvedbi. Oni uglavnom vode glavnu ulogu i na neki način koordiniraju sve njih na pozornici. Jer njima je jako bitno da imaju osjećaj sigurnosti da ih netko na neki način vodi. Iako moram priznati jednu anegdotu sa zadnje izvedbe, gdje nam niti jedan glumac nije mogao uskočiti, pa nam je uskočio jedan volonter koji nije sav tekst ni savladao, ali smo se smijali na kraju jer je rekao: ne brinite, ja sam točno znao kad trebam što reći, jer svaki put kad je bio mene red, svi oni su me pogledali. A znači, svi oni, njih je 8 na pozornici koji su ujedno i glavni glumci. Znači, svi su ga pogledali, on je znao da tada mora nešto reći. To su uglavnom osobe koje nam tu uskaču, ali tu nećemo zanemariti recimo i te druge aktivnosti kojima se oni bave, jer i one razvijaju njihove vještine od likovne radionice, dekupaž, tjelesne same kretnje, pokreti, sinkronizacija pokreta, glazbene koja nam pomaže da oni nauče pjesme, svladat, pjevati i tako dalje. Dakle, to je na neki način sinergija svih aktivnosti na toj pozornici. Puno toga mogu i naučiti zapravo kroz samo igranje uloga. Tako je. Dakle, svaka naša praktički radionica se dijeli u dva dijela. Jedan dio to su dramske igre i vježbe koje razvijaju ono što sam već bila naglasila. A drugi dio je rad na tekstu. Znači, konkretno naš prvi igrokaz je 7 darova Duha Svetoga koji je opisan kroz 7 turističkih regija Hrvatske. Oni su tijekom rada na igrokazu upoznali svih 7 regija, vidjeli su da svaka regija ima svoje specifičnosti, da svaka regija ima svoje narječje, da se svi oni mogu razumjeti unutar hrvatskog jezika, dakle, a da su svaki posebni za sebe. Tako da su na neki način upoznali i našu domovinu, i njenu baštinu, i njenu tradiciju, a da ne govorimo i o darovima Duha Svetoga kojeg sada svi znaju. Zaista poučno. Evo, možete li reći još o nekim aktivnostima vezano, znači, uz umjetnost, osim dramskog igranja, uloga, predstava?
rekla sam i naglašavam opet da su tu različiti vidovi od likovne radionice gdje se oni upoznavaju sa različitim bojama, slikovnim izrazom. Ono što je bitno da u biti svatko se od njih nađe u nekoj aktivnosti više ili manje. Dakle, oni su tu, jedan put će iskočiti jedan, drugi put će drugi i svi se drže zajedno i oduševljavaju se kad nešto uspijevaju napraviti. Tu je dekupaž radionica, tu je glazbena radionica, tu sviraju gitaru, uče nove pjesme, imaju tjelesne aktivnosti, znači gdje je prilagođena tjelesna aktivnost svakom pojedincu i njegovim sposobnostima. Najnovije ono što sad radimo i to nam je cilj, iznajmili smo zemlju pored rijeke Žrnovnice i nastojat ćemo provoditi vrtlarenje, to jest aktivnosti u prirodi i nastojat ćemo biti omogućiti jedan prostor gdje ćemo za lijepa vremena, mi znamo da smo u takvoj klimi da je većina lijepog vremena, tijekom godine, nastojat ćemo sve te aktivnosti prebaciti u prirodu. I tu će moći doći svi i roditelji i oni da se zajedno druže, da izmjenjuju i svoja iskustva, da se osjeća kao jedna zajednica koja raste u toj prirodi. Zaista zvuči zanimljivo. Evo, za sam kraj, možete li nam poručiti neku poruku motivacijsku za sve ove volontere, sve one koji su uključeni u rad sa djecom i sa odraslim osobama s intelektualnim poteškoćama, vaša poruka za sve njih? Pa evo, moja bi poruka bila, ja sam također volonter jer sam dugo godina radila u školi kao učiteljica i u mirovini sam. A budućim učiteljima i učiteljicama pozivam ih da dođu u našu udrugu, da volontiraju, naučit će jako puno toga. Steći će iskustvo neprocjenjivo za njihov budući daljnji rad. Svakog drugog također, svaku mladu osobu koja ima višak slobodnog vremena, koja ne zna što će sa slobodnim vremenom ili koje svoje slobodno vrijeme beskorisno troši i time se osjeća nezadovoljno, kad dođe u našu udrugu osjetit će se ispunjeno, radosno i kad dođe ljuta i neraspoložena, kad vi vidite kako vas dočekaju širokog srca, zagrlja i briga njihova, veselje koje oni pokažu kad dođete među njih, mislim da će se vratiti kući puna srca. Dakle, pozivam sve, od najmlađih do najstarijih, svi možete jedan dio vremena pokloniti doslovce, ovo su anđeli na zemlji i dobit ćete neprocjenjivo bogatstvo. Evo, zahvaljujem vam na korisnim informacijama i na gostovanju u rubrici. Hvala vama. Hvala vam. Evo, toliko od nas za večeras, dragi prijatelji. Zaista, osobe s intelektualnim poteškoćama koji se imao sa i čast i zadovoljstvo mi je bilo upoznati i su veliki profesionalci u svojoj glumi, a i svakako svojim veseljem, vedrinom ovaj svijet čine ljepšim mjestom. Poštovani gledatelji, u nastavku slijedi rubrika In Medias Res. Duhovno-religiozne teme, često marginalizirane ili minimalizirane u suvremenom medijskom prostoru, koliko uopće dobivaju na značaju? Otvoriti prostor za njihovu diskusiju i promicanje nije samo pitanje vjerske tolerancije, već i potrebe za dubljim razumijevanjem ljudske egzistencije. Mediji imaju značajnu ulogu u oblikovanju javnog mnijenja i kulture, a važna je i uloga crkve u promicanju duhovnih vrijednosti, potvrdio je naš sugovornik Marko Klarić. Crkvu primarno vodi Duh Sveti i zajamčeno je Biblijom da crkvu vrata paklena neće nadvladati. Dakle, to je poruka nade, to je poruka da svako vrijeme krize donosi rast crkve, procvat crkve. Ono što je Mahatma Gandhi rekao, zapravo on je rekao, da skratim taj citat jer ne znam ga cijeloga, budi promjena koju želiš vidjeti u društvu. Znači, svak od nas kao čovjek, kao vjernik, kao katolik mora poraditi na vlastitom putu spasenja, na vlastitom zapravo odvraćanju od grešničkog puta, na stavljanje Duhu Svetome na raspolaganje i dopustiti da nas On vodi. I kad smo pod Duhom Svetim, kad se klonimo grijeha koji se danas, nažalost, u javnom prostoru, grešne strukture, u privatnom prostoru, osobni grijeh, nijeće se, jednostavno se želi reći da grijeh kao takav ne postoji, čemu se najviše suprotstavio i Papa Benedikt XVI, govoreći da je grijeh izbačen zapravo na margine i da ga se ne spominje.
ukoliko dođe do tog jednog preobraćenja u tim malim živim zajednicama koje će živjeti vjeru, kršćanstvo, katoličanstvo ima svoju budućnost. Katoličanstvo je stvaralo ovu civilizaciju, sveučilišta, pismenost. Katoličanstvo će pronaći svoju ulogu u društvu i odgovoriti izazovima vremena. Ove teme ključne su za razumijevanje društva u cjelini, te njihova integracija u medijski prostor može pridonijeti boljem razumijevanju međukulturnih i međureligijskih dinamika. Poštovani gledatelji, polako smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Osvet. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav.